odnosno protuustavno. To tako ne funkcionira. I ponovit ću, u kampanji sam se iz opreza držao tih upozorenja Ustavnog suda, koje nisu upozorenja meni jer za mene nisu nadležni, nego stranci koji su prijetili ukidanjem. Hoće meni zabraniti političko djelovanje? Hoće mi uzeti državljanstvo? Šta je sljedeće? Dakle, ti ljudi nemaju mjere. Nemaju mjere. I to se mora svesti na mjeru. I zato Treća republika, zato izmjene odredbi o Ustavnom sudu, zato ovi ljudi više ne smiju nikad raditi ovaj posao jer su opasni. A ovo društvo poznate. Tako se donose odluke Ustavnog suda. Ovo je jedna malo komfornija varijanta, postoji i komornije. To tako ne može dalje. I hrvatski ljudi su glasali protiv toga još jednom znatno više nego prije 4 godine i možemo govoriti da je to dobro za hrvatsku demokraciju i jest dobro i nije nikome posebno pogodovalo i u to uopće neću ulaziti. Ali volja je ta, presuđeno je i onaj ko skupi većinu, okupi većinu u hrvatskom predstavničkom tijelu, u hrvatskom saboru, taj će voditi našu zemlju za koju se isplati boriti jer je najbolja, najljepša i jedina i na kraju krajeva do nje samo nama stalo. Nikakvih privatnih interesa, isključivo javni interesi.